Poštovani gledatelji, dobar vam dan u prvim ovotjednim vijestima televizije Jadran. Ostanite s nama i pogledajte što izdvajamo. Povodom svih svetih na Lovrincu predstavnici grada, županije i udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili vijence. Uskoro kreće rekonstrukcija i gradnja luke javnog prometa u Kaštel Starom. U Kaštel Sučurcu predstavljena knjiga Krešimira Mišaka, Duhovni ratnik i beskrajni kozmički orgazam. U sklopu nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa u Visu realiziran projekt Sigurnost biciklista, namijenjen malim biciklistima iz osnovnih škola Visa i Komiže. Sutra slavimo blagdan svih svetih, kojim slavimo sve svece, kako one koji su već kanonizirani, tako i one koji to još nisu. Tim povodom danas su na Lovrincu predstavnici grada, županije i udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili vijence. U kalendaru Katoličke crkve svi sveti označeni su kao svetkovina, a ujedno su i neradni dan u Republici Hrvatskoj. Međunarodom obično se ovaj blagdan povezuje s obilaskom groblja i uređivanjem grobova, pa tako i spomenom na mrtve. Ipak, u crkvi se spomen svih vjernih mrtvih ili dušni dan obilježava dan kasnije, 2. studenog. Uoči ova dva dana izaslanstvo grada Splita, Splitsko-dalmatinske županije, Hrvatske ratne mornarice i policijske uprave Splitsko-dalmatinske te udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili su vijence na središnjem križu i groblju branitelja na Lovrincu. U ime grada Splita vijence su položili gradski vijećnici Petar Škorić, Tomislav Prljević i Ivica Grubišić-Gire na čelu sa zamjenicom gradonačelnika Aidom Batarello. Evo i ove godine za blagdan svih svetih odajemo počast našim dragim pokojnicima, odajemo počast posebno i našim poginulim braniteljima. Dakle, postoje određeni praznici koji su nabijeni na neki način emocijama, ovo je jedan od tih i to smo i ove godine sa pijetetom napravili. U ime župana Splitsko-dalmatinskog Zlatka Ževernje i Splitsko-dalmatinske županije vijence su položili županijski pročelnik Damir Gabrić, predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar i zamjenik župana Luka Brčić. Uoči blagdana svih svetih, ovdje smo došli odati počast svim našim vjernim mrtvima na poseban način i iskazati zahvalnost i poštovanje hrvatskim braniteljima koji su najzaslužniji što imamo danas neovisnu suverenu Republiku Hrvatsku. Brčić je dodao da ovo nije obična protokolarna obaveza, već puno više od toga. Ovo je ujedno i štovanje identiteta našeg naroda, štovanje tradicije i običaja i ja vjerujem, evo, i danas kada smo u Europskoj uniji, da ćemo očuvati i naš identitet, a kako sam rekao, identitet jest i štovanje naših vjernih mrtvih na poseban način, kako smo naglasili, naših hrvatskih branitelja. Sa zamjenikom župana slaže se i predsjednik županijske skupštine Petroslav Sapunar, koji se posebno prisjetio hrvatskih heroja. Hvaljujemo se znači njima na sve ono što su nam pružili, što su nam dali mogućnost da mi uživamo njihove žrtve. Znači, želimo da oni počivaju u miru, a svima našim žiteljima županije želimo da proslave ovaj dan svih svetih na najbolji način uz sjećanje na najmilije. Na središnjem križu i groblju branitelja vijence su uz predstavnike grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije položili i predstavnici Hrvatske ratne mornarice i policijske uprave Splitsko-dalmatinske te predstavnici udruga proizašlih iz Domovinskog rata. A povodom blagdana svih svetih i dušnog dana predstavnici grada Kaštela položili su vijence pred kip prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana i pred spomen obilježjem na Malačkoj. Blagdan svih svetih i dušni dan vrijeme je kada se na poseban način prisjećamo svojih pokojnika, a prema protokolu čelni ljudi grada, gradski vijećnici te predstavnici različitih udruga za ovaj blagdan odaju počast hrvatskim braniteljima poginulim u Domovinskom ratu kao i prvom hrvatskom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu. Odrješenje za sve poginule održano je u Kaštelanskoj gradskoj vijećnici, nakon čega je uslijedila podjela vijenaca. Potom se gradsko izaslanstvo kao i predstavnici političkih stranaka uputili u Kaštel Lukšić gdje je položen vijenac i upaljena svijeća podnos spomenika prvom hrvatskom predsjedniku. Ovo je dan kad se prisjećamo svih naših mrtvih, ali za grad Kaštela prigoda da se prisjetimo onih koji su posebno doprinijeli gradu Kaštela, a to su naši poginuli branitelji koji su dali svoje živote i bez čije žrtve ne bi danas ni uživali u svim dobrobitima naše slobodne države.
Zatim su se izaslanstva uputila na Malačku gdje su također položili vijenac i upalili svijeće pod spomen križa u čast poginulim hrvatskim braniteljima Kaštela i Kaštelanske zagore. Uskoro kreće rekonstrukcija i gradnja luke javnog prometa u Kaštel Starom. Proteklih nekoliko dana dobivena je lokacijska dozvola, a početak rekonstrukcije trebao bi krenuti početkom 2017. Rekonstrukcija i gradnja luke javnog prometa u Kaštel Starom najavljuje se već dugo. Sve bi to trebao biti dio projekta uređenja donjog kaštelanske obale. Prije nekoliko dana dobivena je lokacijska dozvola za uređenje luke, tako da bi radovi trebali započeti iza nove godine. Idući korak je nabava glavnog projekta te ishođenje građevinske dozvole. Županijska lučka uprava preuzima dokumentaciju, on će izabrat projektanta, dovesti do građevne dozvole, to očekujemo narednih par mjeseci i ja se nadam početkom iduće godine ili prvih mjeseci iduće godine ide natječaj za izbor izvođača i gradnju same luke. Radi se o objektu vrijednom preko 30 milijuna kuna koji će imati nekih možda 70-ak do 100 vezova komunalnog karaktera, evo, koji će biti na korist i ljudima koji žive u mistu, koji imaju svoje brodice, ali svakako da će biti jedan dio tih vezova i komercijalni. U planirani projekt ulazi rekonstrukcija i uređenje obalnog pojasa jezgre Kaštel Starog uz prometnicu obala Kralja Tomislava od Vinalka do Kaštela Celiocega koji obuhvaća nasipanje morske površine, izgradnju obalnog zida, izgradnju pločnika te uređenje površine za ugostiteljske terase, pojase zelenila i šetnice uz more. Uređenje luke u Kaštel Starom trebao bi doprinijeti značajnom turističkom i gospodarskom razvoju svih 7 kaštela. Sam porat ili jedan sadržaj, objekt koji je nezaštićen kad su u pitanju vjetrovi, tu je nešto malo lokalnih brodica vezano koje se sad mogu eventualno vezati, ali u svakom slučaju jedan objekat koji sad nije niti koristan, niti funkcionalan, a koji bi konačno trebao dobiti svoju formu i koji bi trebao biti na korist i građanima Kaštela, ali svima onima koji će u budućnosti posjećivati Kaštela, a pogotovo morskim putem posjećivati Kaštela. Rekonstrukcija luke obuhvaća izgradnju sekundarnog lukobrana duljine 40 metara i platoa površine 400 metara četvornih, dogradnju i proširenje primarnog lukobrana konstrukcijom duljine oko 53 metra te izgradnju 5 gatova na stupovima. Morali smo maksimalno uklopiti samu luku u sadržaj samog naselja koje se nalazi u pozadini, tako da je to jedna manja lučica najprije i prvenstveno za potrebe lokalnog stanovništva. Međutim, i obzirom da će biti i nešto malo više mjesta u samoj lučici, a pogotovo što će biti koristan i vanjski vez, onda možemo planirati i računati da ćemo u ovom dijelu godine, kad je intenzivniji posjet kašteljima, znači govorimo negdje od 1.4. do 1.10., da će to biti dijelom i komercijalna luka, što će jasno biti svima na korist. Površina obuhvata zahvata na kopnu iznosit će nešto više od 10.000 metara četvornih, a trebalo bi se nasuti oko 7.000 metara četvornih morske površine. Konkretni radovi na terenu u Kaštel Starom trebali bi započeti nakon ljeta 2017. godine. U organizaciji Airsoft kluba Podstrana i udruge Trišnja u Tugarama je drugu godinu za redom održan međunarodni 24-satni susret pod nazivom Operation Blood Diamonds. Airsoft klub Love član je Hrvatskog Airsoft saveza. Riječ je o vojno-simulacijskom sportu u kojem igrači igraju jedni protiv drugih po već zamišljenom scenariju. Pobjednik je ona strana koja je uspješnija u taktičkom izvršavanju zadataka. Prethodno zamišljeni scenarij, fizička pripremljenost i oprema koju je potrebno imati, važni su čimbenici ovog adrenalinskog sporta. Oružje koje koriste su plastične ili metalne replike pravog oružja. Imamo oko 180 sudionika ove godine, više malo nego prošle godine. Imamo ove godine po prvi put i goste iz Češke. Igramo na prostoru starog sela Ume. Teren je površine oko 1,5 km². Imamo tajne misije, imamo nekakav scenarij po kojem se sve to odvija. Znači, igrači moraju neke točke osvojiti da bi mogli ići dalje.
Znači bitno je i taktičko nadmudrivanje, ne samo fizička sprema, jer ima teren je velik, ima uspona i nizbrdica. Ja? Tako se to sve igra u nekim sitnim detalji taktički, kako se ko bolje rasporedi. U zadnje vrijeme Airsoft napreduje jako strašno i puno je zanimljivija igra. Oni ga vode kao vojno-simulacijski sport, više avanturistički ili u tom nekom smislu. Policija i vojska ga koristi za obučavanje svojih vojnika jer je puno jeftinije nego trošenje pravog streljiva, a postiže se isti efekat. Ja. U Tugarama drugu godinu za redom međunarodni je 24-satni susret. Igra traje dan i noć, bez prekida, po svim vremenskim uvjetima. Igrači dolaze iz inozemstva i zemlje. Naziv susreta je Operation Blood Diamonds. Susret prati priča da postoji napušteni rudnik u kojem se nalazi dijamantna ruda, iz kojeg se obradom u laboratoriju dobiju dijamanti. Ona strana koja bude bolja u pronalasku rudnika i obradi dijamanata bit će pobjednik. Sam organizator diktira priču po kojoj ćemo mi igrati. Nas kao zapovjednika je dužnost pripremiti se najbolji mogući način, znači uzeti kartu, pripremiti razgovornik, odrediti kanal veze putem kojeg ćemo komunicirati, upoznati ekipu s nekakvim dijelovima scenarija, znači šta će se odrađivati tokom samog susreta. Naglasak je na druženju, ono prije susreta, poslije susreta, sam susret je više malo ovak fizički da se ljudi ispušu, nekakav ventil od svakodnevnih problema, malo se odmaknu od posla, od svega, jel? Dođu malo evo, u prirodu, penju se po brdima. Zdravo je to, jel? Da Airsoft nije samo sport rezerviran za muškarce, dokaz su članice kluba Alfa iz Zagreba. Pa trenutno jesmo jedine, a mislim da ima barem jedno 10 žena u Airsoft sportu. Pa ja smatram da nije ovo samo muški sport, ali treba imati stvarno jako dobru volju za ovo i kondiciju. Puno cura na istom mjestu, a joj. Ovako smo u ravnoteži, pa je onda to okej. Okay. Nema nas previše žena, ali ovako je čisto dobro. Evo, sve su nas muževi naučili, bivši specijalci, da, s njima smo... Da, od jedne smo... i druge. Sve su nas naučili. Sami se moramo snalaziti, sami smo sve ovoga, moraš proći jeli, jedan dio obuke, tipa snalaženje u prostoru i orijentacija općenito u prostoru, tako da moraš se sam snalaziti. Sam si slažeš svoju opremu, uzimaš si hranu koja ti treba eventualno noši putem ako stvari. Zapnemo, znači svoje stvari sve nosimo same, nema da se štedi. Cure mogu doći slobodno, ali moraju biti opuštene, moraju to htjeti i uživati. Moraju biti spremne, znači da nema vode, da nema pranja, WC-a i da se moraš fakat ono snaći. Airsoft klub Lavi ispod strane želi unaprijediti razvoj ovog sporta u Hrvatskoj. Sama igra simulira sukob između dvije ili više ekipa s naglaskom na izvršavanje taktičko-borbenih i neborbenih zadataka uz pomoć timske igre i suradnje. Pored opreme, ono što vam treba je zdrav duh, želja za savladavanjem specifičnih situacija. Nakon ovog iskustva bogatiji ste za kvalitetna druženja s ljudima koji imaju zajedničke interese. Ove godine susretu prisustvovalo 180 igrača. To je uistinu dobra pozivnica da se ovaj niz nastavi i sljedećih godina. Trud organizatora višestruko se isplatio i ne sumnjamo u uspjeh i budućnost ove igre. Duhovni ratnik i beskrajni kozmički orgazam. Naslov je nove knjige Krešimira Mišaka, novinara, književnika i rock glazbenika koju je predstavio u muzejskom prostoru u Kaštel Sučurcu. Treći put u Kaštelima u okviru mjeseca Hrvatske knjige prisutne je razveselio Krešimir Mišak, novinar, književnik i rock glazbenik, najpoznatiji široj javnosti kao urednik i voditelj emisije Na rubu znanosti, a pored toga je i nagrađivani pisac znanstvene fantastike te autor brojnih knjiga koje se stalno nalaze pri vrhu top ljestvica, a čija tematika zadire u područje teorije zavjera, misterioznosti i znanstveno neobjašnjivih pojava. Evo, slučajno sam ja prije jedno 2-3 tjedna objavio jednu knjigu koju sam tako neko vrijeme slagao i zabavljao se s tim materijalima koja se zove Duhovni ratnik i beskrajni kozmički orgazam. U biti ona se bavi onim čime što piše u podnaslovu transformativna snaga mističnog iskustva. Zapravo se radi o pitanju percepcije i pitanju što to jest čovjek i zapravo činjenica jest da se mnogi ljudi koji su imali razne vidove mističnih iskustava, religijskih,
meditacijom, ljudi koji su umrli pa su se vratili i tako dalje, u stvari na neki način bili u stanju neke nespregnute percepcije jedne druge razine razmišljanja iz koje su zapravo dovukli neku perspektivu koja se pokazala dosta ljekovita i za njih same i za svakodnevni život. Govoreći o novoj knjizi, Mišak je prisutnima približio nove spoznaje do kojih je došao dubokim preispitivanjem samoga sebe, između ostalog koristeći i tehnike tibetanskog budizma. Mihajlo Pažanin u predgovoru je napisao kako je cilj knjige poziv na radikalno preispitivanje svega što znamo o sebi i svijetu u kojem živimo. Jednom kada se upustimo u taj proces i on postane dio osobnog iskustva, više nećemo moći živjeti od parola čiji je rok trajanja davno istekao. A u konačnici bih rekao da je i sam život nije ništa drugo nego mistično iskustvo i u stvari ga možemo izjednačiti sa zdravim razumom koje u današnjem svijetu, rekao bih, dosta suspendiran po pitanju mnogih stvari, s obzirom da kad imate situaciju da svaki čovjek može dati neki prigovor svijetu, onda znate da nešto zapravo ne štima, jer navodno ti isti ljudi stvaraju taj svijet, što bih ja rekao da nije u potpunosti tako, pa ima i elemenata društvenog inženjeringa u knjizi. Zapravo, kako se u stvari ti, recimo, uvidi ili, kako bih rekao, iskustva i transformativna snaga mističnog iskustva zapravo i može primijeniti u svakodnevnom životu ili u razmišljanju o stvarima koje nas okružuju, i zapravo tu govori o tome da u stvari, mislim, čovjek većinu života provodi razgovarajući sam sa sobom, ali da to ni ne zna. Svako mistično iskustvo, subjektivno po naravi, ima i univerzalnu kvalitetu, ali svijet izvan perspektive, izvan pet osjetila i izvan dosega kvalifikacija koje radi um nije lako prepričati, jer je riječ o doživljaju, a doživljaji se mogu samo doživjeti. Pitanje mističnih iskustava uvijek nas vraća na pitanje prirode stvarnosti odnosa naše percepcije s takozvanim vanjskim svijetom, ističe Mišak. Čovjek bi čak zaključio da samo on postoji na svijetu kada krene s tim stvarima. To je zapravo i točno. Život svakog od nas se u stvari odvija kroz doživljaje, a ti doživljaje su samo naši i nikom drugom ih ne možemo prenijeti. A sve drugo su samo nekakve hladne činjenice i podaci. Pa rekao bih da su nekad davno ljudi živjeli dok su bili na neki način u nekom drugom vrsti društva i možda puno više srođeni sa prirodnim ciklusima i sa tom jednom fraktalnom prirodu i stvarnosti, da su polagali puno više pažnje na neke važne stvari kojima se mi danas možda ušali. Onako, čak i izrugujemo, ali govorimo o znakovima, sinkronicitetima, sudbinama. U drugom dijelu književne tribine Mišak je govorio o brojnim zanimljivim temama, pa se tako dotakao i pojmova kao što su primjerice napredak tehnologije, pametne mreže, globalno zatopljenje, elektronička valuta i ekološka osviještenost. Centar za kulturu Omiš može se pohvaliti brojnim ostvarenim projektima. O ambicioznim planovima za nadolazeći mjesec upoznao nas je ravnatelj Centra za kulturu, profesor Petar Buljević. Brojne su predstave, izložbe, glazbene večeri održane u Omišu, a osim predstava u svom gradu članovi teatra Mali princ mogu se pohvaliti zapaženim gostovanjima s predstavom pod nazivom Ja sam dama u Vojvodini i Bosni i Hercegovini, koja je organizirana od strane kazališta Mladih u Vitezu. Ova predstava bit će prikazana zagrebačkoj publici 29. listopada u sklopu konferencije TED grupacije. Spremili smo bogat program kazališta 19.11., dakle globalna manifestacija Noć kazališta, gdje ćemo imati ovu divnu djecu iz Lutkare naše sa Mukom malom Vuka po tekstu Renata Baretića. Imat ćemo također jednu skupinu Romeo i Julija na lokvarski način. To je druga predstava dječja, koju u principu, moglo bi se kazati, je oformio Don Zvonimir Mić, župnik u Lokvi Rogoznici. Zatim imamo kazališnu predstavu Tonke Alujević, Ljubav u doba kupusa, koja je isto sjajan tekst, izvanredno zanimljiv. Zatim imamo ponovo tu našu predstavu Ja sam dama, koja govori naravno o ženi, ranjivosti, krhkosti žene. I imamo jednu specifičnu modnu reviju, kazališnu modnu reviju, mislim da smo i po tome jedinstveni u zemlji, u Noći kazališta, gdje ćemo na jedan osebujan način koji je osmislila Julija Tomasović pokušati, u dogovoru sa dizajnerima, pokušati osmisliti odjeću koja bi karakterizirala glavne
ženske, tragične, uglavnom tragične likove. Kako će to biti? Dođite 19.11. na Noć kazališta u Omišu, dakle koji Omiš radi po prvi put. Mislim da će biti jako zanimljivo, zato što se cijela Noć kazališta u Omišu bavi pitanjima, ženskim pitanjima. Dakle, evo, pozivam žene, naravno i njihovu, recimo, bolju stranu, da dođu, jel, na Noć kazališta. Vrlo važna događana je 5.11. izložba jednog sarajevskog umjetnika, jedne njujorške umjetnice, koja je njegova čerka, dakle, gospodina Adina Hebiba i Mije Hebib. Mija Hebib ima galeriju u Njujorku i atelje Oblik, dakle, bavi se izradom nakita, pa opet pozivam žene 5.11. da dođu, jer recimo među hollywoodskom kremom, recimo, ja sam dobio informaciju, odnosno rekao mi je gospodin Hebib da je upravo Sharon Stone zatražila nakit od Mije Hebib, tako da će biti zanimljiva izložba inače u tom njegovom, dakle, bit će dvostruka i ženski nakit i Hebibovo slikarstvo. Uglavnom će biti tematika starog mosta iz Mostaru, u Mostaru, koji je nekakvom ekspresionističkom tehnikom vezana za njegovo djetinjstvo, zatim bit će njegovi aktovi i ono treće što će biti jedan ciklus, to neću najaviti, nego evo, dođite na izložbu koja će biti 5.11. u večernjim satima u Galeriju Azi, Ilirsko sjemenište, koju organiziraju grad Omiš, Gradski muzej Omiš i Centar za kulturu Omiš. Svi planovi koji Centar za kulturu uspješno realizira idu u prilog činjenici da Omiš ima što ponuditi svojim građanima i njihovim gostima. Nakon što je rješenjem Ministarstva poljoprivrede šoltansko maslinovo ulje u ožujku prošle godine postalo prvo dalmatinsko ulje sa zaštitom izvornosti na nacionalnoj razini, ove godine prije malo više od tjedan dana šoltansko maslinovo ulje registrirano je i zaštićeno i na europskoj razini. Proces zaštite izvornosti šoltanskog maslinovog ulja započeo je u listopadu 2013. godine, kada je Udruga maslinara otoka Šolte Zlatna Šoltanka podnijela Ministarstvu poljoprivrede zahtjev za zaštitu oznake izvornosti naziva šoltansko maslinovo ulje. Bilo je na početku problema, promjena vlade, promjena ministara i tako dalje, ali evo, nakon 2,5 godine smo uspjeli dobiti zaštitu na nacionalnoj razini, a sada, ja mislim da je to bilo u 4. mjesecu, par mjeseci kasnije i na europskoj razini. Nije bilo lako, oko 3 godine članovi udruge Šoltanski maslinari sakupljali su povijesne podatke, dokaze i posebnosti šoltanskog ulja. Najdragocjeniji izvor podataka bila im je monografija otoka Šolte Mira Mihovilovića i njegovih suradnika. Projekt je podržala i financirala u potpunosti općina Šolta. Mi smo se dogovorili da zaštitimo upravo ono što čega na Šolti ima najviše, a to su sorte šoltanka ili neke nazivaju levatinka i oblika. Tako je šoltansko maslino ulje sa oznakom zaštite izvornosti definirano tako da sadrži 50% ploda masline sorte šoltanka, minimalno 50%, ostatak mora biti oblica, maksimalno 5% stranih sorti. U prvom redu šoltanski maslinari dogovorili su se da idu u zaštitu sorte šoltanka, koje može biti 100% u maslinovom ulju. Ulje od šoltanke je žuto-zelene boje, mirisom po listu masline i zelenom voću, najčešće cvjetne i voćne arome. Takvo šoltansko ekstra djevičansko maslinovo ulje izuzetne je kvalitete, pikantnosti, fine gorčine i izuzetno je cijenjeno. Pa, specifično šoltanskih maslinika je u sastavu tla. Naše su masline sve u kamenjaru, znači vapnenasto tlo koje ima masu minerala i to daje naravno specifičan okus šoltanskom maslinovom ulju. Masline su zdrave jer su otvorene svim vjetrovima na otoku, naravno, to je poznato. Šoltanski maslinari su već u davnoj povijesti shvatili da je šoltanka izvanredan oprašivač za oblicu i tako su na svako stablo oblice navraćali barem po jednu granu levatinke ili šoltanke. Upravo je to karakteristično za šoltanske maslinike da su veliki broj stabala mješovita stabla, čime su ovom poznatom metodom navrtanja poboljšavali rodnost stabala oblice i povećanje rodnosti maslina. Ove godine u drugom tjednu ovog mjeseca počeli su sa berbom maslina.
Berba je bila izvanredna, zahvaljujući upravo sorti šoltanka koja je ove godine dala nevjerojatno bogati plod. Sve faze proizvodnje šoltanskog maslinovog ulja, od uzgoja berbe maslina i prerade maslina u ulje do skladištenja ulja, moraju se provoditi na otoku Šolti. Osim kontrole zaštite izvornosti, ulje je prošlo i kontrolu kao ekološkog proizvoda. Treba istaknuti da je dobivanje oznake izvornosti samo još jedan korak ka isticanju posebnosti i vrhunske kvalitete i do sada posuda prepoznatljivog i traženog šoltanskog maslinovog ulja. U sklopu nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa prošlog je tjedna u Visu realiziran projekt Sigurnost biciklista namijenjen malim biciklistima iz osnovnih škola Visa i Komiže. Cilj projekta je educirati djecu o sigurnom i pravilnom ponašanju u prometu. Poznavanje pravila ponašanja i prometnih znakova počinje se učiti od malih nogu. Za viške, osnovnoškolce i male bicikliste tim je povodom organizirana edukativna akcija koja se tradicionalno održava u sklopu projekta Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa, u kojem su uz djecu iz osnovnih škola Visa i Komiže sudjelovali predstavnici Hrvatskog autokluba i Ministarstva unutarnjih poslova, kao i policajci policijske postaje Visa. Teorijski dio projekta odnosio se na provjeru znanja o prometnim propisima i sigurnosnim pravilima, dok se praktični dio natjecanja bazirao na upravljanje biciklom prema točno utvrđenom sadržaju na postavljenom poligonu. U ovoj prometno-edukativnoj akciji svake se godine obuhvati više tisuća osnovnoškolske djece koja dobiju temeljna znanja o prometnim propisima i sigurnosnim pravilima, a uče i bolje sladati vještinu vožnje biciklom. Policajci i predstavnici MUP-a i HAK-a viškim su učenicima poklonili darove u vrijednosti oko 10.000 kuna, a donijeli su im 4 bicikla, 6 kaciga i dodatnu biciklističku opremu koja će se ravnomjerno podijeliti viškim osnovnim školama. Djeca su pokazala izrazitu spremnost na suradnju. Policajci su posebno pohvalili njihovu komunikativnost jer su postavljali brojna pitanja. Velik broj automobila na cestama, sve veća brzina kom se kreću i ubrzani način života ugrožavaju sve sudionike u prometu, pa tako i one najmlađe. Uz to, velik broj djece samostalno vozi bicikl, iako većina njih nikada nije prošla program osposobljavanja za vožnju bicikla. To znači da nisu prošli ni potrebnu obuku o prometnim propisima i pravilima prema kojima se moraju ponašati, pa su ovakve akcije i više nego dobrodošle. I za sam kraj vijesti podsjetimo se na važnije teme dana. Povodom Svih svetih na Lovrincu predstavnici grada, županije i udruga proizašlih iz Domovinskog rata položili vijence. Uskoro kreće rekonstrukcija i gradnja luke javnog prometa u Kaštel Starom. U Kaštel Sučurcu predstavljena knjiga Krešimira Mišaka, Duhovni ratnik i beskrajni kozmički orgazam. U sklopu Nacionalnog programa sigurnosti cestovnog prometa u Visu realiziran projekt Sigurnost biciklista namijenjen malim biciklistima iz osnovnih škola Visa i Komiže. Toliko za danas, poštovani gledatelji, u vijestima televizije Jadran. Ostanite uz naš program, slijede sport i vremenska prognoza. Lijep pozdrav!